Počinje Dnevnik, poštovani gledatelji, dobra vam večer. Ostanite s nama, evo što donosimo. Šokački cvit 57. šokačkog sjela je Antonija Tonka Oršolić iz Županje. Izboru cvita prethodilo je svečano otvorenje najpoznatije tradicijske manifestacije županjskog kraja. U organizaciji Vinkovačkih šokačkih rodova održano je 21. pokladno jahanje u Vinkovcima, tradicijski događaj koji vuče korijene još iz vremena Vojne krajine. Pokladnom jahanju prethodila je izložba na Meraji. U 78. godini preminuo je istaknuti veteran Domovinskog rata, vukovarski branitelj i ratni zapovjednik 3. bojne 204. vukovarske brigade Ivo Kovačić. Šokački cvit 57. šokačkog sjela je Antonija Tonka Oršolić iz Županje. Izboru cvita prethodilo je svečano otvorenje najpoznatije tradicijske manifestacije županjskog kraja, koja je ove godine posvećena tradiciji držanja konja i 100. obljetnici od rođenja pučkog pjesnika Đuke Galovića, iz čije je pjesme uzeti moto ovogodišnjeg sjela "Oj dorati moje zlato suvo". Uvertira svemu navedenom bilo je otvorenje izložbe fotografija županjca Marijana Jovića, koji je tijekom godina održavanja šokačkog sjela objektivom fotoaparata ovjekovječio zanimljive trenutke i nazvao ih umjesto 1000 riječi. Onaj tko voli graničarski grad, njegove sokake i ulice i poznaje ljude, za autora ove izložbe reći će naš Marijan. On se umjesto 1000 riječi zahvalio okom objektiva i skromno odabrao iz bogatog opusa tek 20 fotografija nastalih s godinama sjela. Hvala tim ljudima koji su bili ispred mog fotoaparata, jer su to možda najljepši trenuci u mom životu kad sam ja vidio prizor koji nisam mogao ne snimiti. Kao što je ovaj, gdje konjanici prte put snimljen snježne veljače 2012. godine. Ja sam to odmah osjetio da će to ostati. Evo. Prva je ovo Marijanova izložba uprizorena pod organizacijskom palicom Gradskog muzeja Županja. Da nije mojih prijatelja, ljudi koji me vole, koji su me molili, napadali, ne bi ni bilo. Ovdje će ostati sve dane sjela kao ugoda oku i ulaznica za sve priredbe koje slijede, kao što je bila i svečanost otvorenja i izbor cvita. Moj dado kaže da od sve marve šokac voli samo konje. Svoje dorate, suvo zlato, kako ih je opisao pučki pjesnik Đuka Galović. Njima u čast i u čast pučkog pjesnika prožete su bile slike svečanosti otvorenja. Okvir večerašnjeg igrokaza je zapravo onaj naš stari županjski slavonski običaj konjarskih vatri, gdje su se muškarci u noćnim satima okupljali oko vatre izvodeći konje na noćnu ispašu. Ej, konje, tvoj djedak ima, ljudi mili, pa lipota za oko. Ja se sićam, mama me ko malog vodila da vidim u njoj vrance. Taki su to konji bili. Ja se ti vranca je sjećam, jer ja kad sam se rodio, didak imao žerave. Inače, mata lažov veliki i on da kako da ima svoje priče. Ta je ubio je vuka kojega nikad nije ni vidio. Tri slike obilježile su otvorenje sjela, među kojima i ona u kojoj je prikazan vašar na kojem se moglo čuti svašta i jednako tako i kupiti. Na vašaru bez drvenog majstora nije bio vašar, znači nisu samo borci, to su držala razno razna za vile, za lopatu, za motiku, za sikeru malu, veliku, znači sve od drveta, za djecu igračke, tako da je majstor taj svašta imao u ponudi. Evo ja na svom štandu imam ručnog rada, imam pravim kožuščiće, pa evo možda koja mušterija i to bude tijela, a imam dosta robe od pokojne svekrve, pa i to prodajem. Pročulo se i da jedan iz sela izvjesnom Talijanu želi prodati dorata, pa su se svi uznemirili. Tu i kavali, tu i koni, na Italija. Pa šta bi on, došao kod nas, pravio bi kobasicu u fabriki od naših konja.
Na daskama otvorenja zaigralo je 35 amatera glumaca iz raznih kudova i udruga Županjske Posavine. Udruženim snagama, naši ćemo u publici pružiti jedan glumačko folklorni doživljaj. Koji je nadahnuo i domaćina županjskog gradonačelnika Damira Juzbašića, ali i vukovarsko-srijemskog župana Damira Dekanića. Stihovima njemu, kako je rekao, jako drage pjesme, otvorio je Šokačko Sjelo. Poštuj svaku kosu sjedu, gdje god dođeš, šešir skini i pozdravi sve po redu. Faljen Isus, Šokci i Šokice, faljen Isus, šume i ravnice. Faljen Isus, lenio do stana, al te volim, Slavorio ravno. Otvaram službeno 57. Šokačko Sjelo. Živjeli! I kako je jedan novinar lani, pišući reportažu za jedan od velikih medija, napisao: znate li gdje je najbolja zafrkancija u veljači u Hrvatskoj? U Županji. Dođite u Županju, mi smo najbolji. Što će kroz svoje izvješća prenijeti brojna novinarska pera, nevezano jesu li iz malih ili velikih medija? A što su učinili i kada je riječ o izboru Šokačkog cvita, za kojeg se prijavilo 12 djevojaka? Ono što nas posebno veseli je to što primjećujemo da s ovome izlasku na pozornicu za izbor najljepšeg šokačkog cvita predstoji puno rada na terenu, znači velika terenska istraživanja kako bi same natjecateljice i njihovi suradnici se što bolje predstavili na sceni. A morali su uvjeriti prosudbeno povjerenstvo sastavljeno od etnologa i folklorista da znaju što su odjenule na sebe i u kojim se prigodama nosila nošnja i kako se govori u kraju iz kojega dolaze. Ja sam krenula na misu i prošenciju za Gospu Lurdsku. Mama me spremila u ovo sofijansko ruho koje danas prvi put nosim. I koje je specifično za Požeštinu, odakle dolazi Ana, koja je odlukom prosudbenog povjerenstva proglašena drugom pratinjom Šokačkog cvita. Dugo smo putovali, pripreme su krenule od jutra i evo tu smo. Tako. Zašto su? Radosnice, stvarno nisam očekivala. Prvom prateljom proglašena je Josipa Jagodanović iz Bartolovaca, iz Brodsko-posavske županije. Velika mi je čast i evo, lijepo je doći negdje drugdje i ponijeti nešto kući od vas. Ponijeće i ovogodišnji Šokački cvit županjka Antonija Tonka Oršolić, koja je na sebi nosila baranjsku nošnju iz Baranjskog Petrovog Sela. Županjka u baranjskoj nošnji, u nošnji iz petarde. Evo, da ne bi bilo zašto, ja sam od malena u kudu, pleše, bila sam u svakojakim nošnjama i već dugo sam imala želju da se obučem u Baranju. I evo, ta želja bi se sad ispunila i ne samo da sam dobila tu čast nositi jednu ovako izvanrednu nošnju, evo, ta nošnja mi je i osvojila Šokački cvit. I u buketu 12 cvitova tek za nijansu zasjalo od drugih, jer ljepotu tradicijskog ruha pronijeli su svi cvitovi. Ova tri, tek za korak, bili su u prednosti i zbog toga ovjekovječeni lentama. A danas su na pozornici Šokačkog Sjela zaplesali oni najmlađi, na koje je prenesena ljubav prema tradiciji, koji su budući čuvari baštine kraja iz kojeg dolaze. Nikada više mladih folkloraša nije zaplesalo kao ove godine. Njih čak 570. Imali ističu organizatori ljepše slike od malenih folkloraša zaljubljenih u ples i nošnju. Bila su nam u gostima sva naša sela, a u gosti su nam došli, gosti su nam iz djeca iz Njemaca, iz Vinkovaca i najdalji gosti su nam iz Koprivničko-križevačke županije, iz mjesta Glogovac. Ako voliš svoje, poštuješ i tuđe, a to znaju maleni folkloraši koji su vjerni članovi kulturno-umjetničkih društava. Spremiti im se za nastup, iako to zavisno od nošnje ponekad traje satima, nije im teško jer, kako ističu, ljubav je nemjerljiva. Neki kao Franka zaplesali su u četvrtoj godini. Pa eto, sviđalo mi se tu, imam i prijatelja puno i zabavno je. Pa neku nošnju zavisi kakva je, neku je teško nositi, neku nije. I Klara je vjerna svom kudu. Našalila se, budući da je majka voditeljica folklora, da je zaplesala čim je prohodala. I sretna je zbog toga. I Jakov ima sličnu priču. To mi još mama bila opisala, pa kad sam malo odrastao i kad sam shvaćao neke stvari, onda mi se to svidjelo i nastavio sam. Znači mi neka naša tradicija i neka naša prošlost i jednostavno
život sada. Upravo taj tradicijski se uči od malenih nogu i njeguje kroz manifestacije kao što je i šokačko sjelo. Danas je preko ove bine prošlo 568 ili 570 izvođača male djece. U zadnjih 15 godina je uvijek se vrti ta nekakva cifra od 400, 500, 600 djece na ovoj manifestaciji. Tako da evo mogu reći da je jedna od godina gdje je bio najveći broj izvođača. Što svakako raduje i hrabri, jer je to dokaz da unatoč tehnološkim novinama i mladosti koju zanimaju neke druge stvari u svojim životima su ostavili prostora i za ono što se zove identitet i po čemu smo poznati van granica. Udruga Vinkovački i Šokački rodovi organizirala je 21. pokladno jahanje u Vinkovcima, tradicijski događaj koji vuče korijene još iz vremena Vojne krajine. Novogodišnjem izdanju Vinkovačkog pokladnog jahanja sudjelovalo je preko 50 u tradicijsko ruho odjevenih jahača. Povorka je projahala gradskim ulicama zaustavljajući se na 8 postaja na kojima su domaćini ugostili sudionike uz tradicionalne gastronomske specijalitete, ali i zvuke tamburice. Pokladni jahači ove su godine prošli kroz stari dio grada na Bosutu, duž Ervenice i Krnjaša, gdje su ih putem rute ugostili domaćini na 8 postaja, a šorom ih pratili tamburaši i šokačke pisme, naravno uz domaće delicije i neizostavnu zdravicu pokojom čašicom rakije. Kolona u kojoj je sudjelovalo preko 50 jahača iz Vukovarsko-srijemske, ali i susjednih županija, tradicionalno se zaustavila i na Vinkovačkoj pješačkoj zoni, gdje ih je dočekao domaćin, gradonačelnik Ivan Bosančić. Prekrasan dan, puna naših sugrađana, a evo još više jahača, oni koji su danas nam došli upriličiti jednu lijepu tradiciju. Hvala našim šokačkim rodovima, ali hvala i Vinkovčanima jer znaju podržati sve one koji čuvaju našu tradiciju i stvaraju Vinkovce prijestolnicom tradicijske kulture. Udruga Vinkovački šokački rodovi 21 godinu za redom organizira pokladno jahanje koje svojom poviješću seže stoljećima unatrag. Pa to je tradicija, u Vinkovcima vam je to tradicija od 1902. godine, postoje dokumenti, postoje fotografije. Evo na ovom mjestu gdje se mi sada nalazimo, Vinkovačko pokladno jahanje, obrtnici grada Vinkovaca 1902. su se prerušavali u bure i tako su provodili pokladno jahanje. Pripreme za pokladni ophod jahača započele su već s ranom zorom, jer potrebno je bilo pripremiti konje i opremu za jahanje, što zahtjeva puno truda i predanosti. Ako nešto voliš, ništa nije teško. Prema tome, drago mi je da mladi vole. Pa znači mi sve i druženje i da očuvamo tradiciju i da prenesemo možda drugim ljudima i da se uključe u ovaj sport i tradiciju. Koju, zahvaljujući obitelji, još od svoje treće godine njeguje i najmlađa sudionica manifestacije, 11-godišnja Tija Lovrić. Tradicija je meni nešto najvažnije u životu i konji su isto tako dio mog života i jednostavno ovo mi upotpunjuje život i čini me sretnom. A pokladni jahači trude se kako bi što zornije prikazali sliku minulih vremena, odjeveni u bogate živopisne nošnje kraja iz kojeg dolaze. Mi smo i povijesna postrojba grada Bjelovara, mi smo bjelovarski graničari husari. Mi nastupamo po ovakvim manifestacijama, znači sa ovim konjima. Ovo je naš službeni konj Gidran. Nama je izuzetno zadovoljstvo sve što to dobilo tu masovnost, što smo djeci dali primjera i što su djeca počela se baviti konjogojstvom i sad kad pogledate ovdje najviše ima mladi. Inače, u sklopu ovogodišnjeg Vinkovačkog pokladnog jahanja organizaciji turističke zajednice u suradnju s gradom Vinkovcima u pješačkoj zoni održan je i sajam rukotvorina i domaćih proizvoda koji je na jednom mjestu okupio udruge i domaće proizvođače na kojemu se moglo vidjeti i dakako kupiti pregršt različitih proizvoda. Vidimo da se jako puno ljudi dođe, posjeti centar grada, vidi konje, slika se, uživa, zabavi se. Tako da uz glazbu koju imamo uvijek naravno kao pravi domaćini, odlučili smo se i za sajam. I evo i prošle godine i ove godine u sklopu pokladnog jahanja, zajedno sa udrugama, domaćim radinostima, obrtnicima našega kraja, evo zaista lijepo broj njih se prijavi i
i to je jedna ponuda koju dajemo našim posjetiteljima. Istok Hrvatske poznat je po svojoj bogatoj tradiciji i ljubavi prema konjima. A ova manifestacija još je jedna prilika da posjetitelji uživaju nekad uobičajenim, a danas ipak nesvakidašnjim prizorima koji na najljepši način iz godine u godinu oživljavaju duh minulih vremena. A uoči Vinkovačkog pokladnog jahanja sinoć je u galeriji Meraja otvorena popratna izložba posvećena jubileju ovog oživljenog običaja u gradu na Bosutu pod nazivom 20 godina Vinkovačkog pokladnog jahanja kroz fotografiju. Večer uoči 21. Vinkovačkog pokladnog jahanja, evo nas ovdje u Meraji, izložba 20 godina Vinkovačkog pokladnog jahanja kroz fotografiju. To nisu vrhunske fotografije, ali su to fotografije proteklih 20 godina koje obilježavaju jedno vrijeme gdje su svi oni veliki, mali ljubitelji tradicijske kulture bili nazočni na svim tim pokladnim jahanjima kao i domaćini koji su dočekivali jahače, na što smo mi izuzetno ponosni. Treba svakako reći da čuvamo i nastojimo promovirati ovu našu tradicijsku kulturu koja je iznad svega velika, velika za nas koji smo starosjedioci i koji volimo naše Vinkovce i našu šokadiju. To je velika čast, ali to isključivo znači naš vlastiti odabir. Znači to niko nije zato što mora, nego zato što mi to želimo biti. Konkretno kod mene recimo zna biti po 340 ljudi prije nego što dođu jahači koji pomažu. Pokladna jašenja imaju dugu tradiciju na ovim našim prostorima iz vremena vojne granice. Nekako su održavana do 1918. godine, a onda su naprosto stala. Mi imamo zapise našeg Ivana Vučevca Vinkovčanina koji je zapisao sa reminiscencijom na kraj 19. i početak 20. stoljeća, a napisao je knjigu 1940. godine Stari Vinkovci, kako su u starim Vinkovcima bile fašange, maškare, kako su konjanici jahali na pokladni utorak. Na našim prostorima obnavljanje pokladnih jašenja krenulo je negdje 90. godina prošloga stoljeća. Evo i Vinkovačko je krenulo 2003. godine, 2004. godine u organizaciji Vinkovačkih šokačkih rodova i udruge Satir, a 2003. godine je organizirao Dražen Bliml, veliki zaljubljenik u ta plemenita stvorenja, u konje, s brojnim udrugama diljem Slavonije. I to je isto tako važno za vinkovačke šokačke rodove koje organiziraju puno manifestacija i različitih sadržaja na ovim prostorima, da organiziraju i pokladna jahanja u sklopu kojih su i određena predavanja, predstavljanja knjiga, poput i ove izložbe koju predstavljamo u povodu 21. pokladnog jašenja, kako su govorili stari ljudi, pa sam sklonija toj varijanti izričaja. Znači, jahanje je književno, a jašenje je starinski izričaj na ovim našim prostorima. Ova izložba 20 godina rada naše udruge vinkovačkih šokačkih rodova pokazuje samo da imamo sigurne čuvare naše tradicije i naših običaja. I sa sljedećom temom ostajemo u gradu na Bosutu. U organizaciji povijesnog športskog društva Hrvatski Sokol, a povodom 202. obljetnice rođenja Josipa Runjanina, u Vinkovcima je održan koncert domoljubne glazbe Runjaninu u čast. Nastupili su Hrvatsko pjevačko društvo Davor iz Slavonskog Broda, glazbena škola koja nosi njegovo ime, te Josip Paulić uz klavirsku pratnju Ante Blaževića. Koncert je, kako ističu organizatori, trebao biti održan na datum rođenja Josipa Runjanina 8. prosinca, no iz tehničkih razloga je odgođen. Održan je na obljetnicu njegove smrti 2. veljače.
Josip Runjanin preminuo je 1878. godine. Mi smo ovim koncertom u stvari željeli odati počast Runjaninu na način po čemu je on ostao u stvari poznat. On je svojim životom pokazao da je veliki Hrvat, o čemu postoje svjedočanstva i njegove kćeri i pisani tragovi koje je sam Runjanin ostavio. Kao glazbeni amater, a nekako je stvorena percepcija u javnosti, glazbenik. Bio je prije svega vojnik. On je služio pod banom Jelačićem, on je sudjelovao u vojnim pohodima u Italiju, došao do čina podpukovnika i mi smo tako koncipirali ovaj koncert. I to u tri bloka u dvije tematske cjeline. U prvoj je odana počast Runjaninu kao rodoljubu, Hrvatu, vojniku. U drugoj kao amateru glazbeniku. Josip Runjanin jedan je u nizu od Vinkovčana koji će zavijek ostati upisani u nacionalne povijesne knjige. To sve zahvaljujući svojim postignućima, ali i nemjerljivom doprinosu u hrvatskom društvu. Vinkovci su iznjedrili brojna poznata imena iz raznih segmenata života i time se svi njegovi stanovnici ponose. I upravo zbog svega što su dali, potrebno je govoriti o njihovom liku i djelu, kao što je to učinjeno na ovoj večeri u čast Josipa Runjanina, a na kojoj su nastupili Hrvatsko pjevačko društvo Davor iz Slavonskog Broda, glazbena škola koja nosi njegovo ime i Josip Paulić uz klavirsku pratnju Ante Blaževića. U 78. godini preminuo je istaknuti veteran Domovinskog rata, vukovarski branitelj i ratni zapovjednik 3. bojne 204. vukovarske brigade Ivo Kovačić. Tijekom dana poruke sućuti uputili su brojni suborci, prijatelji, kolege, sugrađani, a u lijepom sjećanju kao ugodan i uvijek na suradnju spreman sugovornik ostat će i novinarima kojima je za života neumorno prenosio sjećanja, istinu i svjedočanstva iz bitke za Vukovar. Posljednji ispraćaj Ive Kovačića bit će upriličen u ponedjeljak 5. veljače u 14 sati na memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata u Vukovaru. Bilo je ovo sve u dnevniku. Prije odjave podsjećamo na vijesti dana. Šokački cvit 57. šokačkog sjela je Antonija Tonka Oršolić iz Županje. Izboru cvita prethodilo je svečano otvorenje najpoznatije tradicijske manifestacije Županjskog kraja. U organizaciji Vinkovačkih šokačkih rodova održano je 21. pokladno jahanje u Vinkovcima, tradicijski događaj koji vuče korijene još iz vremena Vojne krajine. Pokladnom jahanju prethodila izložba na Meraji. U 78. godini preminuo je istaknuti veteran Domovinskog rata, vukovarski branitelj i ratni zapovjednik 3. bojne 204. vukovarske brigade Ivo Kovačić. Poštovani gledatelji, dnevnik je gotovo od ekipe informativnog programa. Do sutra, doviđenja.